Bismillahirrahmanirrahim. Hvaljen i slavljen neka je uzvišeni Allah, svemilosni, samilosni, odgajatelj ljudi. I neka su salavati selam na poslanika Muhammeda, alejhi selama, koji je od Allaha poslan kao milost svim svjetovima, koji će da opominje i obveseljava i da ljudske vrline upotpuni. Neka su spas, mir i Božji blagoslov na sve sljedbenike dobra, pravde i istine do dana sudnjega. Allahov blagoslov i mir neka su na sve nas ovdje okupljene u najvažnijem danu i sahatu, danu džume, danu petka, kojim potvrđujemo svoje zajedništvo u našoj dragoj vjeri. Amin. Ja rabbel alemin. Draga i čestita braćo muslimani, drago me Bogu iskazujem zahvalnost na tome danas da kazujem hudbu u Istiklal džami, ovome našem brojnom džematu, velikom džematu, u našem glavnom gradu i duhovnom centru bosansko-hercegovačkih muslimana. Privilegija je biti danas ovdje i govoriti sa mimbere Istiklal džamije. Zahvalan sam doktoru Mufti Grabusu na pozivu i inicijativi da se izmjenom i razmjenom s naših mimbera čuje glas i onih iz udaljenih krajeva, a gdje su izazovi života u mnogome drugčiji. No opet, naši su ciljevi jedinstveni, zajednički, kao što je jeste jedna i jedinstvena naša islamska zajednica u Bosni i Hercegovini sa svojim sjedištem i svojim duhovnim poglavarom Reis ul Ulemom u Sarajevu. I isto tako nam je zajednička sudbina u ovoj našoj jedinoj nam domovini Bosni i Hercegovini. I to treba da bude naša stalna ideja vodilja, da smo pod ovim svodom nebeskim okupljeni oko najvažnijih, jedinstvenih, zajedničkih ciljeva, zajedničkih tema koje nas objedinjuju, kao što nas objedinjuje jedinstvena zajednička sudbina, da ovdje na ovom prostoru živimo naš islam, da sačuvamo naš identitet i da ostanemo politički narod u ovoj zemlji. I da oko tih stvari nema nikakvih dilema. Vjerniku nikada ne mogu i ne smiju izmaknuti prioriteti iz vida. Prioriteti u životu. Vjernik svjestan da je preuzeo emanet šehadeta i strajava da svoj život i svoje djelovanje usklađuje s Božjim zadovoljstvom, Božjim rizalukom. Ne dozvoljava insan sebi da posustane, da malaksa i da ga ophrve malodušnost. Nekada jesu to i takva stanja koja nas obuzmu, ali nadamo se uz Allahovu pomoć i našu volju i naše istrajavanje da je to kratkotrajnog roka, ali da to nisu stalna stanja kojima smo podložni i koja će nas nadvladati i nadjačati, nego da ćemo uvijek biti čvrsti, stameni i postojani. Upravo nas, citirani ajet hutbe, u tom pravcu usmjerava. Kaže, ja i uheledine, amenu sbiru va sabiru va rabitu va takullahe leallekum tuflihun. O pravovjerni, strpite se, budite strpljivi i istrajni, postojani u svojim nijetima, u svojim djelima, u svom životnom opredjeljenju, kursu i pravcu kojeg imate, postojani budite i nepokolebljivi na granicama nekste. I Allaha se bojite da biste uspjeli. Bdjenje, to jest nepokolebljivost na granicama, znači budnost, prisutnost i u fizičkom i u prenesenom smislu i značenju. Allah Dželešanuhu nam je stavio u obavezu
da odlučno osiguravamo i štitimo granice, okvire učenja, vrijednosti islama i morala. Svako od nas, kroz svaki svoj dan života, pozvan je da bdije na granici očuvanja svoga imena, duhovnosti, kulture, časti, vlastitoga potomstva, vlastitoga imetka, kuće, porodice, materijalne sigurnosti, dostojanstva. Svako od nas. To uključuje i obavezu bdijenja na granicama našeg životnog, domovinskog i kulturnog prostora. Dakako, naše su životne uloge različite i stepeni odgovornosti su nam različiti, ali svejedno, svi imamo obavezu da bdijemo na bedemima naše duhovnosti i našeg identiteta. I svako je u tom pogledu važan i koristan. Osobitu odgovornost dakako imaju oni koji su zaduženi da u ime svih nas osiguravaju naše kolektivne, naše zajedničke interese. Oni moraju biti duboko svjesni onoga što im je dato i povjereno u zadatak. U hadisu kojeg prenosi Enes radijallahu anhu, poslanik Muhammed alejselam je naglasio: Inna Allahe ta'ala sa'ilun kulle ra'in amma star'ahu e hafidha dhalike em daja. Zaista će, sigurno će, nema dileme, Allah će pitati, tražiti dževab, tražiti odgovor, pozvati na odgovornost svakoga onoga kome je povjereno nešto u zaduženje, u obavezu, u emanet, pitati je li to ispunio ili je to zanemario i upropastio. Značaj stalne budnosti, podsjećanja oko temeljnih istina naše vjere i općih interesa zajednice, društva, davanja podstreka, te jačanja međusobnog povjerenja među muslimanima, kojeg nam danas i tekako treba, naglašava se u sljedećem poslanikovom iskazu. Ani Tamimi Dariji radijallahu anhu enne nebije sallallahu alaihi ve selleme kale: Ed dinu en nasiha, kulna li men, ja Rasulallah, kale lillahi, vali kitabihi, vali rasulihi, vali a'immatil muslimine va ammetihim. Od Temima Ed-Darija radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik alejhi selam jedne prilike rekao: Ed dinu nasiha. Vjera je savjet, savjetovanje, podsjećanje. I tri puta to ponovio vjerovjesnik naš plemeniti alejhi selam. Pa rekao smo: Božji poslaniče, kome? Poslanik alejhi selam reče: Allahu dželešanuhu, njegovoj knjizi, njegovom poslaniku, starješinama, prvacima muslimana i svim drugim muslimanima. Ovaj hadis upućuje na čuvanje i afirmiranje živih kontakata, komunikacije, saradnje, čure, dogovaranja, brige među muslimanima na tom nivou, na tom odnosu, onoga što danas trebamo jačati, davati podstrek tome, danas u vremenu brzih komunikacija, gdje su te komunikacije idu nekim drugim tokovima u ovom vremenu, u svijetu, virtualnom svijetu i tako dalje, ali bez ovoga živog, stalnog, budnog kontakta, budnog susreta, kao što je danas budan naš susret ovdje na ovoj džumi Mubarek, to je to što moramo i što je suština našega poslanja, naše vjere, našeg organiziranja džematskog, kroz džemat, kroz zajednicu, taj živi, stvarni, realni kontakt bez kojeg nema uspjeha. Ashabi su tražili pojašnjenje: Božji poslaniče, kaži nam u čemu i oko čega, na kom planu nam to savjetovanje preporučuješ i kome ono treba, za koga je? Pa je poslanik alejhiselam odgovorio da je ljude na najljepši način nužno stalno podsjećati na najveću istinu, da im je Allah gospodar,
da njemu iskreno i predano najveću ljubav i poštovanje poklanjaju, a ne nekom drugom ili nečemu drugom. Potom je kazao da je potrebno da ustrajno jedni druge podsjećaju na vrijednosti i uputstva koja se nalaze u njegovoj mudroj knjizi Kur'anu časnome, da im je u njemu putokaz, snaga, okrepa i izlaz. Potom, da ustrajno jedni druge savjetuju, podsjećaju, upućuju, da je slijedeње sunneta Allahovog poslanika privilegija, da je u tome veliki hajr, velika korist i benefit kojom se osigurava duševni mir, duhovno zdravlje, red i poredak u ličnom, porodičnom i društvenom životu muslimanske zajednice. Poslanik precizira da je savjetovanje, konsultiranje potrebno na svim nivoima, svim ljudima unutar muslimanske zajednice, ono je ljekovito, potrebno, poentirajući s prvacima muslimanskih. Dakle, odgovornim predstavnicima društvene zajednice, čija odgovornost jeste najveća, da ih se prati dovom, Allahu svevišnjem gospodaru svjetova, da odgovorno iznesu preuzeti emanet, ali i da ih se podstiče da budu odgovorni, budni i spremni da uvaže i čuju na što im se dobronamjerno kritički ukazuje da trebaju sagledati, vidjeti, popraviti, urediti. Draga i čestita braćo, isključivost i krajnost u bilo čemu ne vode dobro i ne trebaju biti prisutne. One nam ne trebaju. Ni u ophođenju našem međusobnom, niti u aktivnostima koje imaju širi društveni karakter. Ono je štetno, ta isključivost. Zato s nelagodom slušamo i jako nam teško padaju u javnom eteru sve izraziti oblici isključivih narativa, gdje naši ljudi, naša braća i sestre, jedni druge, bez imalo stida, straha i odgovornosti, pred Bogom, pred javnošću, pred nama svima, jedni druge obezvrijeđuju, etiketiraju, ne mareći o posljedicama takvoga čina. To je evo posebno izraženo u ovim mjesecima i danima kada se vodi ova predizborna kampanja. Ljudi moraju biti svjesni da će ovo sve brzo proći i utihnuti, ali da će ostati ožiljci koji se sporo i teško zaliječuju. Valja promisliti da se treba sačuvati i vlastita i tuđa čast i tuđe dostojanstvo i da valja i nakon 2. oktobra sjesti, razgovarati i misliti kako da se sačuva što više države i njenih funkcija na cijelom prostoru naše domovine Bosne i Hercegovine. Dakako i u našoj Hercegovini, posebno u njenim najranjivijim dijelovima na jugoistoku, koja je etničkim čišćenjem i eliminacijom Bošnjaka iz svih sfera odlučivanja ostavljena na brigu i emanet isključivo islamskoj zajednici. Više države, njene snage i njene uloge traže i druge naše regije i sudbonosno važni historijski i duhovni centri, kakav je Mostar, Banja Luka, Stolac, kakva je naša Bosanska Krajina, Podrinje, Semberija, Livanjska regija i tako redom. Poslušajmo kako nas časni Kur'an usmjerava. La tefrah, inna Allahe la yuhibbul ferihin. Nemoj likovati, zaista Bog ne voli one koji likuju. Vebtegi fima atake Allahu darel ahirete vela tense nasibeke mine dunja. Ve ahsin kema ahsan Allahu ilajk vela tebgi il fesade fil ard. Inna Allahe la yuhibbul mufsidin. I time što ti je dao, dragi Bog, a dao nam je svima puno, bori se za onaj svijet, ali ne zaboravi nikada ni svoje sljedovanje, svoju odgovornost i obavezu za ovaj svijet. I čini dobročinstvo onako kako ga je dragi Bog tebi učinio
I nemoj činiti nered po zemlji, jer zaista Bog ne voli one koji nered čine. Naša draga vjera traži stalna pregnuća, motivira nas na djelovanje koje oplemenjuje naš lični život, ali isto tako oplemenjuje i naše okruženje i sve ono s čime dolazimo u kontakt. Potencijal koji je čovjeku darovan ogroman je i trebali bismo ga usmjeravati tako da jedni drugima gledamo kako ćemo olakšati, da jedni drugima budemo nada i ohrabrenje. Treba da razumijemo da je glavna tema naša preokupacija, naš odnos kakav je na ovom svijetu, kakvo je naše djelovanje na njemu, naše ophođenje, naše relacije i naša komunikacija. Budući svijet, onaj svijet za muslimane je težnja, to je jasno, ali je jasno da se do budućeg svijeta dolazi isključivo preko ovoga svijeta. Dunjaluk je ahiretska njiva. Plodovi se ovdje pripremaju, ovdje rastu, ovdje učvršćuju, a tamo slijedi nagrada za učinjeno. Kako to mudro zaključuje ugledni komentator Kur'ana, šejh Šaravi, nemojte nikada misliti da je cilj programa vjere samo onaj svijet. Ne, nikako. Naprotiv, prakticiranje tog programa na ovom svijetu donosi mu nagradu na prakticiranje tog programa na ovome svijetu, na dunjaluku, osigurava i donosi mu nagradu na onom svijetu, a plodove tog programa ubiremo ovdje, na ovome svijetu, već. Plodove naših ispisanih radnji kušamo već na dunjaluku. Ako smo se odlučili za program vjere i morala, to su zdravlje, to je red na duši, mir u srcu, moral u djelovanju, a ako je suprotno od toga, onda su to bolest, strah, nered u postupcima i ponašanju, nedosljednost i haos u moralnom postupanju. Prisjetimo se kako je poslanik Muhammed alejhisselam poučio svoga ashaba Ebu Umameta radijallahu anhu, kojeg su okupirale nemiri, strahovi, duševne tjeskobe, kao što često i nas u ovom vremenu takvi nemiri, takve tjeskobe okupiraju, pa je tražio savjet od Božjega poslanika Muhammeda alejhisselama, a on ga je uputio na dovu, ali koja nije samo dova. Ta dova je lijek i izlaz, ta dova predstavlja činjenje, djelovanje, na koji način i kojim radnjama musliman i muslimanka od sebe otklanjaju te nemire, te tjeskobe, te slabosti i te nedostatke. U toj dovi od poslanika Ebu Umametu prenesenoj, a nama svima darovanoj kao lijek, kao putokaz, čega se kloniti, kako se izbaviti i čime stupati i nastupati, na ovom svijetu stoji. Allahumma inni a'udhu bike min al-ajzi wal-kasali wal-jubni wal-bukhli wal-harami wa adhabi al-qabri. Allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inni a'udhu bike min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha وَمِنْ نَفْسٍ لَا تَشْبَعُ وَمِنْ دَعْوَةٍ لَا يُسْتَجَابُ لَهَا. Gospodaru naš, gospodaru moj, utičemo ti se od nemoći, od bezvoljnosti, od gafleta, od ljenosti, od nemara, od teške starosti, od kukavičluka i škrtosti i patnje kaburske. Gospodaru moj, podari mojoj duši čistotu, očisti je, jer ti to najbolje znaš. Ti si njezin gospodar i zaštitnik. Gospodaru, utječem ti se, tražim kod tebe utočište od znanja koje korisno nije, od srca koje skrušeno nije, od duše koja je nezasita i pohlepna i od dove kojoj se ne udovoljava. Amin, ya Rabbel Alemin.